I jedna priča za male i velike, inspirirana izložbom Baltazar grad. Upravo s mora na početku svake epizode uplovljava se u mnogima znani animirani Baltazar grad. Živopisna vizura rijeke gledana s morske strane najbolje otkriva koliki je dio nje utkan u takozvanu Baltazar rivijeru. Mnogi se sjećaju Baltazar grada kultnog crtića Zagreb filma, čiji je slavni profesor uz pomoć čudotvornog stroja još prije pola stoljeća rješavao baš sve probleme svojih sugrađana. No znate li da se zbiva u lučkom gradu čiji je vizualni arhitekt Zlatko Bourek inspiraciju ponajviše crpio iz luke različitosti, naše, vaše i Baltazarove rijeke. A i prema jednom od njegovih zadnjih intervjua on je zaista posjetio rijeku i kad je vidio te uličice rekao da je bio toliko oduševljen, tako da je nakon prve epizode kada je ideja bila Zagreb i Njurk odlučio da zapravo Baltazar postane rijeka. Oduševio ga je upravo sklad različitosti uokviren morem. I ta arhitektura rijeke koja je jako netipična za ovo područje, a koja uključuje i industriju i stanove i male primorske kućice i ono što je Baltazaru često jako omiljeno, to su mali brodići i samo more. Ovdje ćete primijetiti zapravo te glavne karakteristike sličnosti sa rijekom. Ako vidite ovdje je tvornički dimnjak, jedna mala kućica, sidro od broda, drveće. Ovo su sve zapravo značajke grada Rijeke koje se tu pojavljuju. No u Baltazar gradu nema kamera koje bi toliko kreativnosti poslale u svijet. To može samo more. Kroz putovanja, razbibrigu i profesije, poput anegdota svjetioničara Hanibala. Zato je izložba o Baltazar gradu dobila i svoj poseban dio koji se zove upravo more. I to u Novom muzeju moderne i suvremene umjetnosti na mjestu gdje je nekad i bilo more. Ono što je zanimljivo je da je sama ova pozicija nekada bila na morskoj obali. Dakle, radilo se o kvartu, odnosno dio grada izvan gradskih zidina uz jednu lučicu i obližnji potok gdje prirodno nastaje povoljna pozicija da se stvori najprije jedan lazaret, a zatim i prva tvornica na ovom dijelu grada, a to je bila rafinerija šećera. U Baltazarovom mikrokosmosu nije izostala ni rijeka Riječina, po kojoj je rijeka dobila ime. Doduše, u Baltazarovo vrijeme u njoj živi dobročudna neman Fufu. Dakle, prošli ste sada dio koji se zove Riječina, ovdje ste u Baltazar gradu, prije toga ste bili u moru. Koji dio vam je najbolji? Ne znam šta bi izdvojila, jer u stvari predivan je svaki dio. Svaki dio je dio rijeke, znači od mora do Rećine, do ovog mosta i naravno ovog Baltazar grada. More mi je bilo jako lijepo zato jer sam mogla crtati po onom zidu pored. Kako su napravljene ove more, one most i umjetnost, to mi se baš dosta sviđa. A i oni su kao mali voljeli taj crtić, evo sad imaju neke druge želje i to, ali crtić je stvarno lijep, vidi se rijeka. Baltazar je zapravo jedan od rijetkih crtića koji promovira nenasilje, dogovaranje problema, koji promovira povjerenje u znanost. A upravo razlog zašto sad držimo maske je upravo zato što vjerujemo u znanost. Dakle, Baltazar nam treba ponovo. Uz ostalo da smisli čudotvorni lijek protiv koronavirusa, pa da opet budemo bezbrižni i otvoreni prema moru događanja u našim životima.